Spominjalo se 200 hrvatskih dragovoljaca koji su otišli u Ukrajinu boriti se. Vi ste sami rekli da je ta brojka pretjerana. Imate li ikakve informacije koliko je to naših dragovoljaca otišlo u Ukrajinu i što poručiti mladima koji o tome razmišljaju? Po mojim saznanjima možda je otišlo na svoju ruku 10 ljudi iz Hrvatske. Nešto umirovljenih branitelja, sudionika Domovinskog rata, nešto mladih, ali ako gledamo danas, prosječna dob veterana Domovinskog rata je oko 60 godina. Znači, on više ne može dati ono što je dao za vrijeme Domovinskog rata kao ratnik. Može pomoći i tako dalje. Mladi koji žele ići, ja im savjetujem da ne idu. Jer nije to sukob Blue Boysa i Torcide na Maksimiru ili Poljudu. Tamo je krvavi rat. A ti mladi koji žele ići, imaju srce to sve, ali nemaju vojnog iskustva, nemaju temelja vojnih, nemaju ničega. A Ukrajina, ukrajinska vojska, nema vremena niti da ih prihvati, niti da ih priprema. Znači, idu nepoznato. Uh-huh. I zapravo riskiraju svoj život. Apsolutno riskiraju svoj život. I to, to je strašno veliki rizik. Jer mi smo imali isto za vrijeme Domovinskog rata strane dragovoljce. Ali mogu reći da skoro 80% tih stranih dragovoljaca su bili ili bivši vojnici ili imali su vojne temelje. A plus toga, Hrvatska je imala veliki teritorij neokupiran, gdje su još 1991. postojali centri za komandu obuku, gdje su formirane specijalne postrojbe, brigade, znači mi smo njih prihvatili i odmah ih uigrali za Domovinski rat, za akcije. Što savjetujete mladima koji imaju volje pomoći? Bit će vremena da zapravo iskažu svoju namjeru da pomognu Ukrajini? Apsolutno. Ja mislim da da kakva je situacija, toliki priljev ukrajinskih izbjeglica, žene, djece, to sve, najbolje da se prihvate humanitarnog rada, pomoći i to. I još jednu stvar ću reći, ne znamo kako će se situacija odvijati poslije Ukrajine. Sve je to neizvjesnost. Gdje će Putin stati ako ga se ne zaustavi? Ne znamo.